Evo, hvala vam lijepo. Pa evo, izuzetno mi je drago da smo danas ovdje u ovom jednom reprezentativnom snažnom sastavu u Širokom Brijegu sa jednom izvanrednom prilikom dodjele 70 ugovora partnerskim institucijama s područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a sve sa ciljem demografske revitalizacije, gospodarske revitalizacije i jačanje suradnje u prekograničnom prostoru s ciljem podrške Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je kontinuitet našeg nastojanja i hrvatske vlade, prije svega podrške Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ali koji manifestiramo sa ovim konkretnim programima suradnje, konkretno kroz ovaj program prekogranične suradnje koji je startao prije 3 godine. Realizirano je preko 150 projekata zajedničke suradnje i preko 300 partnerskih institucija iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine sudjeluje u zajedničkoj pripremi i provedbi ovih projekata, što je uistinu jedan veliki broj, hvale vrijedan broj i što pokazuje da u svega nekoliko godina se razvio jedan novi mehanizam, kvalitetan mehanizam suradnje između hrvatskih institucija s područja Bosne i Hercegovine, a kažem sve sa ciljem podrške Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ono što je lijepo bilo vidjeti danas ovdje je cijeli niz korisnika tih sredstava iz različitih područja djelovanja, od sporta, kulture, turizma, obrazovanja, bilo je niz vrtića, škola, suradnji primjerice u području zaštite i spašavanja između Splita, Mostara, suradnje u projektima kao što su Bečarac i Ganja između Pleternice i Tomislavgrada, suradnje u brojnim drugim projektima koji su uistinu hvale vrijedni i mislim na zadovoljstvo svih ovdje prisutnih. Naš je cilj, intencija prije svega ispred mog ministarstva da nastavimo s ovim programom i dalje u godinama koje su pred nama. On je sada bio vrijednosti 2 milijuna eura i danas je podijeljeno 70 ugovora za 70 projekata koji će se realizirati kroz godinu dana, a cilj, intencija je da nastavimo jačati ovaj program koji se pokazao izrazito popularan, atraktivan jer se veliki broj projekata prijavljuje na njega i naš je cilj evo da oplemenimo tu suradnju i dalje i da izađemo još sredstava, da taj program raste u godinama koje su pred nama, da se produbljuje suradnja, a i da podupiremo sve institucije prije svega sa područja Bosne i Hercegovine da se uključuju u ove i europske projekte jer je to usko povezano, slična je metodologija i praksa i ovaj program je utemeljen na europskoj metodologiji. Prema tome cilj, intencija da se uključuju i u dostupne partnerske institucije s područja obiju zemalja, dakle u programe prekogranične suradnje koji izdašno financirani su sredstvima europskih fondova i na taj način jačaju kapacitete, razvijaju nova partnerstva, suradnje i razvoj budućih projekata. Evo, ja bih s time zaključio, čestitao svima onima koji su danas dobili svoje ugovore i koji će kroz sljedećih godinu dana realizirati svoje projekte na, rekao bih, zadovoljstvo svih ovdje prisutnih. Hvala lijepo.